Imali smo 32. sjednicu predsjedništva Hrvatskog sabora. Glavna stvar je ta da je tajnik Hrvatskog sabora sada detaljno izvijestio članove predsjedništva Hrvatskog sabora o procesu preseljenja i odabiru nove lokacije o kojoj sam ja već jučer govorio. Iznio je sve tehničke podatke, iznio otprilike dinamiku po kojoj bi išlo uređenje prvo tog prostora, pa onda preseljenje zastupnika, zastupnica i osoblja Hrvatskog sabora. Isto tako obrazložio je zašto dvije ponude koje smo dobili preko javnog poziva nisu adekvatne i zadovoljavajuće. I donijeli smo onda zaključak kao uže predsjedništvo da prihvaćamo izvješće povjerenstva o tome da se odbijaju dvije ponude, da se prihvaća ova ponuda Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman, i treća stvar je da zadužujemo tajnika Hrvatskog sabora da krene u razgovore sa Ministarstvom obrane i da izvijesti predsjedništvo Hrvatskog sabora o svim tehničkim detaljima dogovorenog posla i naravno o dinamici onda preseljenja Hrvatskog sabora. To je najvažnije. Imali smo i tri pokroviteljstva koje smo kao predsjedništvo Hrvatskog sabora prihvatili. Predsjednik Vrhovnog suda i predsjednik Visokog kaznenog suda su pokrenuli pritužbu protiv Ivana Turudića zbog kršenja, mogućeg kršenja sudačke etike. Je li to ključno od Vladimira Mazurka? Pa ja ću ovako kazati. Podsjetio bih da je tijekom izbora predsjednika Vrhovnog suda protiv njega isto tako vođen stegovni postupak. Ne znam da li se toga sjećate. I bez obzira na to, gospodin Dobronić izabran je za predsjednika Vrhovnog suda od strane Hrvatskog sabora. Tada je taj postupak vođen pred Državnim sudbenim vijećem. Sada vidim da se od strane istog tog gospodina Dobronića u dogovoru, ili ne znam na koji način, uz njegovu suglasnost, da će se razmatrati neka pritužba protiv gospodina Turudića. Dakle, neću ulaziti sada u te njihove odnose, ali onako, narodski rečeno, imam dojam da se kajlaju međusobno i da jedan drugome smještaju kada mogu. Dakle, vama nije sporno da mogu glavni državni odvjetnik ima eventualnu povredu sudačke etike? Dakle, ponavljam još jednom, gospodin Dobronić kao kandidat tada za predsjednika Vrhovnog suda bio je isto tako pod stegovnim postupkom za vrijeme odabira ovdje za predsjednika Vrhovnog suda i tijekom tog postupka izabran je za predsjednika Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Dakle, postoji neka analogija. Zašto to rade oni jedan drugome, to morate njih pitati. Pa je li to neka praksa koja sada bi trebala biti uobičajena, da na tako visoke funkcije dolaze osobe koje su u stegovnim postupcima, propitivanje pitajte njih u pravosuđu, pitajte suce da oni pojasne malo zašto to jedni drugima rade. Kako vam to izgleda? Meni to ne izgleda dobro. Imam dojam da tu ima i puno osobnog i da sama ta dinamika ukazuje da ima, da je to dublja pozadina nego samo ovo što vidimo iz priopćenja Vrhovnog suda. Je li ovo nekakav svojevrstan vjetar u leđa uoči ovog prosvjeda u subotu? Pa, evo, može se i tako zaključiti. Vidio sam, malo kad sam vidio ovu informaciju, pa sam malo proguglao 2021. godinu, pa je tada, vezano uz gospodina Dobronića, odvjetnik Prodanović kazao: može se sumnjati da se taj stegovni postupak pokreće kako bi se opstruirao njegov izbor. Pa evo vidite kako postoji sada neka analogija u tome. Može ovo su payback time. Kako? Payback time. Payback time. Pa ako tako vi mislite, onda je možda tako. Ja pitam vas, što vi mislite? Pa možda i ja tako mislim. Dobro, ovo je svojevrsna nekakva i test proba snage ljevice u subotu što se tiče ovog prosvjeda. Bojite li se vi tih poruka i koliko bi ljudi tamo mogli doći? Pa mislim da svatko ozbiljan kad proanalizira kapacitete i objektivnu snagu ovih stranaka koje dolaze na Markov trg, mislim da može procijeniti da se ovdje ne radi o
snažnoj političkoj alternativi aktualnoj vlasti i vladajućoj većini. Podsjetio bih na njihove međusobne odnose, recimo na odnos između Beljaka i Zurovca, malo isto pogledajte što su jedan drugom govorili, pa pogledajte što su govorili jedni o drugima, na primjer gospođa Puljak i gospođa Orešković, pa malo pročitajte šta govore i šta su govorili članovi SDP-a o socijaldemokratima i obratno, i vidjet ćete da se radi o jako heterogenoj skupini, da se radi o ljudima koji se međusobno ne podnose, ali očito da ovdje i želje da se popravi njihova politička situacija, iz želje da dobiju i određenu pozornost, kreću u ovaj predizborni skup. Da su ozbiljni, da su snažni, išli bi sigurno na veći prostor. Ovaj prostor Markovog trga može se popuniti s 2000 ljudi, dakle to je vrlo jednostavno napuniti, da oni imaju ozbiljne ambicije, ozbiljnu snagu, išli bi sigurno na veći prostor. Može i podcjenjujete? Ne, nikoga mi ne podcjenjujemo, mi smo jako svjesni vlastitih kapaciteta, vlastite političke snage, ali isto tako poštujemo druge. Međutim, to što njih poštujemo ne znači da nećemo ukazivati na njihove slabosti. A ja vas pozivam da malo pogledate što su govorili jedni o drugima i ne znam kako bi izgledala bilo kakva vlast ili bilo kakva većina koju bi činile te stranke. Naravno da ni ne dosežu prema istraživanjima onu većinu koja im je potrebna da bi oni bili većina u Hrvatskoj saboru. Jeste li svjesni da dio javnosti ne gleda dobro na izbor vladajućih od vlade i vladajuće većine kad govorimo o glavnom državnom obitelju? Da, pa normalno. Pa oko svakog pitanja u Hrvatskoj postoje drugačije mišljenje i drugačije razmišljenje. Drugačije se razmišljalo i o predlozima koji su dolazili vezano za predsjednika Vrhovnog suda, odnosno predsjednice Vrhovnog suda. Jučer sam o tome govorio, bio isto snažni pritisak ne cijele javnosti, nego jednog dijela javnosti, odnosno onih koji pripadaju lijevoj političkoj opciji, tada da se mimo zakona na tu poziciju imenuje profesorica Đurđević. To nije prošlo, dakle politika je konfliktna djelatnost, tu se sudaraju različite političke opcije, različiti svjetonazori, različiti programi i nije za očekivati da baš svi podrže osobu koju predlaže vladajuća većina. Dobro, to je bilo neki pravni prijepor između predsjednika i vlade, ovdje govorimo o kompromitirajućim. Ne, nije bio pravni, nije bio pravni, nemojte ovako, nemojte relativizirati, nije bio pravni prijepor jer je Ustavni sud rekao da ono što je tada predlagao predsjednik Republike nije u skladu sa zakonom. Dakle, nije to pravni prijepor, nego je Hrvatski sabor tada bio u pravu. I napravili smo i učinili ono što je bilo u skladu sa zakonom. Ovdje govorimo, rekli ste da čini kajaju, ovo neko vrsta podmetanja, Dobronić i suci se između sebe kajaju, da. Ne znam, pitajte njih. Kažete da imate tako dojam, imate takve informacije? Pitajte ih, pa to je vidljivo s obzirom na tajming i s obzirom da sad imamo već drugog kandidata koji dolazi na visoku funkciju, koji biva od strane sudaca u nekoj vrsti stegovnog postupka. Ovdje se radi o pritužbi, dakle to je puno niža razina nego ona koju je imao tada sudac Dobronić. Dakle, još jednom podsjećam, on je tada bio pod stegovnim postupkom DSV-a i bez obzira na to Hrvatski sabor izabrao ga je za predsjednika Vrhovnog suda. Ovdje sad imamo i šefa suda na kojem Đurović radi i koji pokreće pritužbu. A sad sam vam rekao što o tome mislim.